Htio bih reći kolega Maras, vi ste se danas borili junački u ovom Saboru i stvarno ste bili tu prisutni. Evo ja sam bio danas crna ovca, jedan od onih koji nije bilo. Ali molio bih vas da se zapitate vi, a i svi drugi zastupnici, je li tema o kojoj mi danas ovdje raspravljamo, taj Zakon o udrugama kojim se mijenja jedan formalni detalj, to s pečatom, je li to vrijedno naše cjelodnevne rasprave, da li bi možda neke druge stvari trebale doći na dnevni red i na kraju krajeva ako ne dolaze, bi li možda trebalo reći da stave neke aktualnije teme, jer ja sam 100% siguran da 99% građana današnja rasprava uopće ne zanima i samim time cijelo ovo raspravljanje je zapravo jedno, ajmo to tako reći, mučenje hrvatske javnosti i svojim javljanjima i replikama mi im samo produžavamo agoniju, a u suštini koliko god mi raspravljali ništa se po ovom zakonu neće u biti promijeniti. Hvala. Niste u pravu kolega Pernar, zbog toga što itekako ovo ima smisla. Možda nema smisla ovaj zakon, to ste dobro primijetili. Ovo je podcjenjivanje i javnosti i Sabora. Da reformu koju MOST izbacuje radi se o ukidanju pečata u udrugama. Mislim, to ne zaslužuje uopće komentar. Ali danas smo čuli zanimljive stvari. Prvo smo čuli da se dignuo gospodin Panenić i rekao da vlast ne funkcionira jer 7 mjeseci nisu to isto uspjeli napraviti za tvrtke. Znači, to je prva poruka koju je danas ovdje hrvatska javnost čula. Ne funkcionira vlast HDZ-a i MOST. Nakon toga smo čuli ljude iz HDZ-a, poput gospodina Đakića, šta će nam te udruge. To su samo tri kuma, oni se sastanu, pričaju o bilo čemu i niko ih ne kontrolira. Pazite, tako je čovjek rekao. Niko ih ne kontrolira. Pa kako mogu funkcionirati udruge koje niko ne kontrolira u njegovoj svijesti, je to tako, ne? Pa smo onda čuli gospodina Borića da su ono opasni ljudi koji su jučer mahali tamo sa zastavama na noćnom maršu iz Radničke fronte jer se oni zalažu. Pazite, oni su opasni, to je ispolitizirano. Zbog čega? Jer se zalažu za ženska prava. Kao da smo u Chicagu prije 100 godina slušali te iste priče, ko zna šta, možda je tamo bio neki Borić koji je osuđivao takve marševe za prava žena. Moguće je sve, nikad ne znate. Pa smo čuli opet iz MOST-a gospodina Bulja koji je zahaklao, kaže udruga o sport HNS, to je sve loše, ništa, a unutra 11 od 17 članova izvršnog odbora članovi HDZ-a. Sve njegovi partneri na razini države s kojima diže zajednički ruku za razno razne stvari. Sve su to naši građani čuli i to nije loše. I ja pozivam i vladu i dalje da predlaže zakone ako želi ili ako nema boljih ideja banalne, a mi ćemo razgovarati ovdje i vrijeme vezano uz banalne zakone o važnim stvarima.